Zaigrajmo sada svi neku igru veselu. Zaigrajmo jupije, jupije. Pronađimo boju! Hajdemo se opet igrati bojama. Pogledajmo kakav nas zadatak sada čeka. Otputovali smo u zemlju jako daleku i jako davno. Ovo je dinosaur. Zove se Branka. Branka je ružičaste boje. Vratimo Branki njezinu boju. Je li to ružičasta? Nije, to je zelena. Pronađimo ružičastu boju. Ali ja je ne vidim. Vidite li je vi? Hajmo ovako. Uzet ćemo crvenu, pa ćemo joj dodati bijele boje. Tako je! Kada pomiješamo crvenu i bijelu boju, dobijemo ružičastu. Miješanjem boja možemo stvoriti puno drugih. Baš je zabavno. Pronađimo put! Kapetan Pirat i njegovi pirati kreću u potragu za blagom. No, karta se zaista ne čini jednostavnom. Odgonetnite kartu i pomozite im da pronađu put do blaga. Zaigrajmo sada svi neku igru veselu. Zaigrajmo jupije, jupi, jupije. Zaigrajmo sada svi neku igru veselu. Zaigrajmo jupije, jupi, jupi, jupi. Bravo! Kapetan Pirat i njegova posada pronašli su blago. Jako su vam zahvalni. Pratimo sada zajedno kartu do blaga. Kreni ravno. Skreni lijevo. Sada desno. Idi ravno. Nastavi. Ravno. Lijevo. Nastavi. Nastavi, skoro smo tamo. Samo ravno. Spojimo parove. Danas smo u zemlji jako dalekoj i jako davnoj. Družit ćemo se s ekipom iz dinologije. Lanom, Oliverom i dinosaurima. Hoćemo li zaigrati jednu igru Jupije zajedno? Da vidimo kako vas služi pamćenje. Evo nam Branka. Gdje li je par ovoj slici? Ovo je Oliver, Brankov najbolji prijatelj. Hajdemo ponovno. Nemamo sreće, krivo. Ni ovo nije Branko. Ovo je Megastotel. Više sreće drugi put. Pogodili smo! Ovo je Brachiosaur Branko. Nastavimo dalje. Ovo mi je poznato. Ponovno smo pronašli Olivera. Gdje li smo već vidjeli ovu sliku? Polako, razmislite malo. Nije točno. Pripazite i pokušajte ponovno. Ma tako je! Tu se skriva Oliver. Evo nam Megastotela. Sada će biti lako. Super! Pogodili smo! Pronašli smo sve parove. Zaigrajmo još jednu igru. Ohoho! Ovo je tiranosaur zvan Rex. Gdje li mu je par? Opet nemamo sreće, pogrešno. Ovo je velociraptor Vedran. Sada ćemo imati više sreće. Eto, vidite da smo uspjeli. Nastavimo brzo dalje. Ovo smo već vidjeli. Nađimo mu par. Samo hrabro. Dobro, sad ćemo pogoditi. Nađimo Vedrana. Pogodili smo! Vidite? Samo hrabro. Otkrimo i zadnji par.
A tu nam je i Triceratops trina. Sada nije teško, zar ne? To! Uspjeli smo! Jupi! Baš volim dinosaure. Nadam se da ih voliš i ti. Do sljedeće igre. Pozdrav! Pjevajmo zajedno! Spremni za novu pjesmu? Upoznat ćemo ekipu s kraja šume pored grada. Nije vam jasno kako su Medo i pčele postali prijatelji? Poslušajte pjesmicu i saznajte. Hoćemo li je zajedno zapjevati? Medo i pčele! Medo se zamjerio pčelici, bez pitanja med je htio uzeti. Pčelica silno se naljutila, nekoliko puta medu bocnula. Tuđe ne smiješ uzeti, moraš prvo pitati. Da bi sretni bili svi, moramo se dogovoriti. Ispričao ja sam se pčelici, što medu nisam uspio doljeti. Odlučili smo prijatelji postati i nalivati svi zajedno ostati. Tuđe ne smiješ uzeti, moraš prvo pitati. Da bi sretni bili svi, moramo se dogovoriti. Tuđe ne smiješ uzeti, moraš prvo pitati. Da bi sretni bili svi, moramo se dogovoriti. Pronađimo razliku! Evo, opet se družimo. Baš me zanima što nas ovaj put čeka. Saznajmo koliko pažljivo gledate i slušate. Možemo li krenuti? Danas ćemo posjetiti čudesni svijet basni. Pronađimo razlike. Kornjača i zec živjeli su u šumi. Nisu bili neprijatelji, no ne može se ni reći da su se voljeli. To nije bila kornjačina krivica. Za njihov napeti odnos odgovoran je bio zec, jer se uvijek hvalio kako je brz, a zadirkivao je kornjaču kako je spora. Stani, jeste li vidjeli što ja? Tko se to šulja? Netko vreba iza drveta. Pa to je Medo, koji gleda što se zbiva. Pokušajmo pronaći još razlika. Kada je jutro velike utrke svanulo, dva su se trkača našla na početku staze noseći ozbiljnu opremu. Sportske hlačice i tenisice koje su posebno za ovu priliku izradili najbolji šumski majstori Lisica i Medvjed. Čekaj, stani! Nešto nije u redu. Vidite li boju kornjačinih hlačica? Ma kad se samo stigla presvući? Kornjačine su hlačice druge boje. Čestitam! Još jedan uspješno riješen zadatak. Istražimo svijet! Danas baš želim poći negdje. Dugo već nigdje nismo putovali. Hoćemo li krenuti na put? Krenimo! Danas krećemo u Pariz. Pariz je glavni i najveći grad Francuske. Francuska je jedna od najvećih država u Europi. Pariz je velik grad, pravi velegrad. Jedan je od najvećih u Europi. Leži na rijeci Seni. Pariz je osnovan prije više od 2300 godina. Od tada pa sve do današnjeg dana u njemu su podignute velebne građevine koje i dan danas oduzimaju dah. No, vjerojatno najpoznatija građevina, simbol Pariza, sagrađena je tek u 19. stoljeću. Znate li koja je građevina jedan od simbola Pariza? Hajde, pokušajte pogoditi!
toranj. Eiffelov toranj konstruirao je Gustav Eiffel. Gradnja Eiffelova tornja završena je 1889. godine. Da, još u 19. stoljeću. Visok je 330 metara, otprilike kao zgrada od preko 80 katova. Eiffelov toranj još je uvijek najviša građevina u Parizu, a dugo vremena nakon gradnje bio je i najviši na svijetu. Do sljedećeg putovanja! Pozdrav!